Bježi od mene! Jel to onaj drugi policajac što se javljao preko radija, vezat ću ga zapaliti, ja što ću? Nemoj me ubiti! Open inventory! Vidio što me baba ubiji! Pozdrav ljudi i dobrodošli u novi video na kanalu. Moje ime je Mate i danas igramo Resident Evil 4 Remake The Chainsaw Demo. Tako ljudi moji, ovo vam je besplatno ovih dana na PC-u i na PlayStationu. Tako da traje demo nekih 20 minuta. Nikad nisam igrao Resident Evil igrice, to jest jesam sedmicu i osmicu. Ako se ne vjerujem, mislim da sam samo te dvije igrao, čak sam to i live streamovao, pravio video, nešto od toga bilo, tako da je to bilo fenomenalno iskustvo. Pišite mi u komentarima ako želite ponovno da to igram u videima ili live streamu, možda rađe videi, udarite taj like, platite na kanal ako želite još ovakvih horor igrica. A mi hajmo ući u igricu, stisnuti new game. Nisam nikad igrao ovu četvorku, ali većina ljudi govori da je ovo najbolja igrica u serijalu, ova Resident Evil 4, tako da samo znam nešto površno da naš inspektor Leon je bio u vojsci, ovo ono, kada je završio rat, za ono ga je presjednik da bude njegov čovjek, da nađe njegovu čer, to je presjednikovu čerku i tako ta čitava igrica ide ovoga, tako da tražiš tu njegovu čerku, to je odmah na početku se nađe, ako se ne varam u onoj crkvi, prvi možda pola sata, tako nešto. Uglavnom, to je ovo sve što sam vam sad ukratko ispričao, to ćemo ubrzati. Idemo mi odmah na gameplay chapter 1. Evo ga. Jao. Je čudno šta je vamo iza. I što je policijsko auto. I dalje upaljeno. Mogu iza, ne mogu. Brzo trčanje. I ovo kako je ovo moćno sve. Inače, znam ponešto ovako... ponešto levela, ovo ono, jer sam kod Adam broja brata gledao ovoga kako on, kako je snimao videe iz ove igrice, ali je on snimao na normalno Resident Evil 4, tako da oko prilike znam. Shift run, dobro, to već znam, hvala igrica. Inače, ostavio sam skoro sve na podesivoj postavci kako mi je već došlo u igricu, nisam ništa dirao. Ja mislim da nisam ništa dirao, da je sve ostalo kako treba, tako da video će biti baš super, cool. Šta je ovo, neki ubijeni jelen, okej. E-crouch, i otkad je e-crouch u igricama, ali ajde dobro. Neko se čuje vamo lijevo. Neko hoda. Neko hoda, hajmo vamo. Uza stepenicu, ovdje vjerojatno trebamo F. Gledajte te kostije što se fino vjori. Fino zagledajte. Pišite mi u komentarima isto ako želite da priđemo u čitavu igricu kada iziđe. Da snimimo par videa, da snimim čitavu igricu, da je prijeđem. Ako želite ostavite like, pišite u komentarima. Pretplatite se na kanal ako želite za još, tako da. I da mi vam ovu sobu ući. Dobro, šta je ovdje? Šta je ovo, ko neki krst, nije. Nije, nešto je drugo. Vamo, ništa, dobro, neko smo u barakicu ušli. Jevoj, ide malo lakše s tim vratima, čovječe. Probušim uši. Dobro. Sad ovdje, šta je ovdje? Aha, vama ćemo trebati ključić. Dobro. Interijer je baš dobro napravljen, baš ima svaki detalja, ono sve, tako da sviđa mi se, nije ono da je isprazno. Mislim, ipak velika produkcija stoji iza ove igrice. Dada. Što me poplaši. Nije docimnu me, dobro. Šta nešto mumlja u bradu? Ma ne bend down tebe ni 2%. Moj ti je Leone. A on priča je njegov jezik, ne znam koji je ovo jezik uopće. gledaj mu te jakne što svi naprsijava, gledaj ovo malo ispucala jaka, onako malo, znaš, kada je već nošena, zanimljivo. Fina jaknica, šta je ovo neki policajac? Već je neki, pazi leđa! Već je ovdje neki policajac bio prije, ali ubijen. Izgleda. Tu, drži ga Leone. Šta je sad desilo ovdje? Ljušto me jezer, neka ga spopade, gledaj kako mu se iskrivi glava. What the fuck? Aha, ključ moramo pokupiti, okej. Možemo li šta ovo kušat? Šta je ovo, bog ti jada. Oho, imamo pištoljčić, aha, ajmo dušmani. Šta je ovo? Aha, ovo je ova policajac što smo ga našli, okej, imali vamo išta. Aha, gledaj pištoljčića, našo se mijenja oružje. Kako bi sad s nožem, ne znam. A V je mapa, dobro, to ima. Je saginjanje iz nekoga razloga. Ali ajde, dobro. Aha, to je sad za ova vrata, da, baš. Ova sam vrata već zaboravio. Ista animacija, sve što je super, sviđa mi se. Šta je ovo bik neki? Ajde, vamo dole. Kako je sablasno i jezivo se, gledaj ti ovog svakih propova. O, ovdje je neko. Nije. Šta je? Vidi miša. Miško, piško. Ijao, jel to neko prođe tu da? Viš kada sad neko sleđa dočeka. Ej! Ovo je ona policajac, uff. Uzi si ideo bolje? Ništa ubiše je ovoga kolegu i njegovoga. A virus, šta će se događati? Escape from the Hunter Lodge, dobro. Ready weapon, oho, sad će biti pucnjavi. Ne znam na što, aha, ovo da se okrenim, dobro. Ne znam na što je ovaj nož. Nemam pojma na što se nož koristi. Aha, na space. To vama neko hoda. Biježi od mene! Luđače, jedan! Imaš mrtaka, pa ide ništa. Ništa, jel? A kako se dobro već čuje stepenice što oko škripe. I baš pogotovo kad staviš slušalce, stvarno. Treba horor, svaki horor igra sa slušalcama. Ovako dobar. Gdje je upali flashlight? Ti su ovdje vrata. A nisu ovdje vrata. Aha, to je vamo iza ugla. A vidi, ovdje mogu probiti ovo, ovdje mogu nešto naći. Šta je vamo? Na kat idemo gore. Ajde, neću, ajde im ja gore na kat, bježi. Bježimo mi van. Nema šta cilja kad nemaš municije. Džaba ti je. Šta je ovo? Jel to? Aaaa, to je predsjednikova čerka. Bruce, this is Condor 1. Hunnigan here, what's your sit rep? Aaaa, ovo je ova njegova pomoćnica. Baš s ovoga sjećam kad sam gledao videe da nije bilo ovako stvorene animacije kad scene ovezi nije, samo onako bilo onako mali neki prozorčić njezina slikica i šta ima reći da rekne i to je to. Ovo su oni što je nisam ubio. Gledaj nakaza, gledaj kako moćne zombiji izgledaju. Šta da sam i ubio ovu trojicu, bilo oni opet došli na vrata. Da je nisam, preskočio. Što joj neće da iskoči vanka i da mu ubiju? Čudno. Šta misli ljudi, da sam je ubio tamo iz onih vrata, ako si izišao odakle već, bili sad došli ovdje. Možda čak i bi, ne znam opet. Bilo bi interesantno da ne dođu, ako ju ubiješ da ne dođu. Ne znam, pišite mi to isto u komentarima ako znate vi. Bili došli ili ne bi. Nemam i dalje ništa metaka. Neko iza mene nije. O, jel ovo sad onaj put do onoga sela? Ja mogu brzo i trčati isto. Idemo ovo razbiti. Henga, nemo malo. To, brat moj, treba mi to. Evo, čuju se već zombi iza zidova. Eno, solucan. Gunpowder. Šta je ovdje? A ovdje za sejvanje. Ne mogu sejvat, zato što ovo valjda demo. Nema i potrebe, valjda neće umrt. E, sve nas automatski isprema igra. Stavio sam već jedan u cijevi. Neko je tu desno, jel nije? Neko vamo šuška. Neko trči ovdje oko mene. A kamera je toliko uz lika karaktera ovoga zalipljena da se baš nekako klaustrofobično osjećaš. Ej, krauč. Mogu li pobjeći od njih? Pesos, 50 pesos, 150 pesos. Negdje su ovda oni. Di si ugo... Aha. Di ćeš, budalo? Neko je za mene? Nije, evo ga. Šta je? Aha. A, ode glavuđa. Neko je desno, nije. Sad ću se preobratit. Znaš šta ga? Aha. Ovo opet nije ono dovršavanje. $300. Nisam vidio nešto da dovršava, možda je... Uuuu! Nisam ovo ni vidio, možda je najveće dovršavanje. Jao, di je postaviše ovdje? Šta je ovo? A neko je tu! Šta je balan, šta rušiš zidave? Aha, na F je. Nema nikoga, niko ne dolazi. Red herb. Henga nemo. Flash grenade, može. Dobro. To je to za ovdje što imam pokupit. Imam 21 metak. E, ovo je sad ono u selo jer se ulazi. I ovdje prije nije ovako bilo, ovdje prije bilo ono loading screen, zatamljen ekran i onda je se ulazilo u novi level, a sad je ovo baš ovako sve fino spojeno. Šta je ovo? Jel to onaj drugi pocač što se javljao preko radio, vezao ću ga zapaliti, jaštići. Sad mi se učinilo da on rekao u pomoć. Ajde, ja ću ovdje. Ovo je onaj zeleni hrb. Di ćeš? Di ćeš, baba? Di ćete? Ага. Умри, баба. Релоудай. Могу сам ее довершить. Ой, ты че ж ты им коплима? Види, алло. Ja se promaši. Šta nam nešto na zidu bilo? I ja ti jadan. Piži vamo, gori. Vidi babe lude sa vilama što me gonja. Pokupi ovo, ja nisam uspio pokupit. Gledaj budala. Diću vamo. Evo nešto ovdje. A pesa si glupi, nemam ovdje di izić. Nemam di izić. Biži. A daj šta je ovo? Znaš što nam se inventori otvara? Dobro znam ovo kako funkcioniše. De? Use. Možda se mogu ovdje gori popit. A daj! Udri dedu! Ajoj! Biži! Dovrši ga! Udri babu! Ouuu, sad će ovaj doći. Idi, znaš šta liči, gledaj očiju krvavi. Udri baba! Vidi, ne moraš babu zaustavi, gledaj babe, je li ovo ona ista? Udri babu. Ovdje je previše. Begaj, dudek! Begaj! Vidi, vidite što gađa Sikiro! Bježi! Ajme, biži! Nešto sam pokvio spoda ovo s oni pesasi. Biže od mene! Jao, ba diću. Biži, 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 biži. Aaaa, bok se odvele. Gledaj, babe. Evo oni vrata. Jedno ga s motorkom. Jo, mogu da je otvori. E, nije. Mrš! Nemoj me ubiti! Open inventory! Vidio što me baba ubije. Aha, tako je na stealth način je ubije. Šta ćeš? Šta ćeš, džubre jedno? Fajde malo, ma bježi. Mogu sad ovdje odmah pobići. A mogu džavla! Ova budala dolazi. Aaaa, vidi tu! Mati se odvele! Gledaj dušmana! Di ćeš vamo, jada, ne bio, priskači! Biži, baba! A makni se od mene! Biži ovaj s motorkom, ide, biži! Ne! Nemojmo, ne vidio valjda odmah da me iz prve ubije. Gledaj, bolam. Iz prve me lik odmah ubiji. Sad će i ovako ubiti. Šta je baba? O, gledaj je! Gledaj šta je. Jedna najlopat opet baca! Oda opet do ovih vrata da pokrenem odmah ovoga. Bierz od mnie! Bierz, baba! Bierz, vamo! Jel bi vas sad trebao skroz odkružit? I onda tamo opet dođu do onih vrata. Tako sam prvi put radio i ništa. Gledaj šta je. Ovi se likovi samo spavnaju, nema ovdje. Biži ona budala, ide, biži, biži! Biži od mene! Nakazo jedna! Nemoj, biži, ubit će me ovaj, biži! Biži! Biži, baba, od mene! Begaj, gori! Moglo opet do vrata doći, vamo. Bježi! Brže otvara i ovi napete muzike i svega. Ajde, bolan, otvori. Aaaa, pa šta je ovo? Što se ne završava? Što je ovo, bolan, što se ne završava? Oooo, gledaj! Aaaaaaaj, što je, bolan, ovo? Nepošteno! Nepošteno! Otvora inventor i healaj se! Šta ćeš? Biži, biži jedna s motorkom. Aj! Ubijaj ga! Aaaa! Pome pametni su NPC-evi. Možda u crkvu. Ne, ja vamo ključ treba. Bježi od mene. To je mogu sad vamo. Evo ga, samo sam trebao bježati od njih i malo se fajtat. Aha, zazvoni zvono. Gledaj. Nosim Boga, bože mi pretištaj dole. I bacaj oružje. Tenemos que servir. Ja mislim da je to to. A mislim bar da ćemo sad ovdje naći Presinkovu čerku, ali izgleda da ovdje već kraj onda. Tamo neki 20 minuta, pola sata. Koji istrče sam prešao, istrče je. Mislim sam da što prije treba doći do ovih vrata dva puta, ali izgleda da ne treba. Prvi put odmah aktiviraš jednog neprijatelja, onda samo malo koloviš okolo, da prođe vrijeme i da zazvone. Ali brate, stvarno ima ih dosta zombija i stvarno su pametni. Baš nakon to kolove sa svih strane, a jedva prođeš. Još kada oni pođu prema tebi, ufatete. Gledaj ovog sretnjaka što ga spalili, jao. Vama je zeznuto. Eto, za 18 minuta sam ipak prešao. Dobro. Thanks for playing. Ništa je to. Hvala vam ljudi puno što ste gledali ovaj video, kad ste odgledali do kraja, hvala vam puno na podršci, ostavite like, preplatite na kanal, pišite u komentarima ako želite da snimam full igricu, videe iz ove igrice Resident Evil 4 remake-a, tako da eto, hvala na podršci, udaramo dalje kako treba, najjače, tako da eto, hvala vam puno ljudi, vidimo se u sljedećem videu, pozdrav ljudi, čao!